Nakon mojih treninga kompanije bi imale povećanje prodaje od 30 do 35%. L'Oreal, Hrvatski Telekom, Gyms4u, Eurovilla je prošlo preko 500 polaznika. 93% mojih klijenata je imalo vidljive rezultate. Nema općenito, radimo samo konkretno. Pozdrav i dobrodošao ili dobrodošla na jedinstvenu radionicu u kojoj ćeš dobiti sve alate potrebne da bi prodao svoju uslugu ili proizvod. Kada kažem jedinstvenu, onda to nije da se pravi važan, nego je jedinstvena iz dva razloga. Prvo, jer je uživo, a takve sam radionice do sada držao jedino u kompanijama. I drugo, jer će sve tehnike pregovaranja koje učim biti usmjerene točno prema tome kako da ti prodaš svoju uslugu ili proizvod. I prilagođene tvome načinu prodavanja. Ukratko, nema općenito, radimo samo konkretno. Postoji mogućnost da ti se sada kreću javljati misli poput hoće li mi se isplatiti uloženo? Ili hoću li moći u 2 dana savladati tako važnu vještinu? Ili, ma da, ali te tehnike koje ti pričaš nisu baš primjenjive u mojoj branši. Ili, ko si ti da uopće možeš govoriti o tome? I tako dalje. Pa krenimo ih adresirati od početka. Hoće li mi se isplatiti uloženo? 93% mojih klijenata je imalo vidljive rezultate. Bilo to veća prodaja, samopouzdanije vođenje prodajnog razgovora, rješavanje mogućih prigovora, prezentiranje cijene i tako dalje. Ukratko, nije pitanje hoće li ti se isplatiti, nego u kojoj mjeri će ti se vratiti uloženo. Taj dio ovisi samo o tebi i tvome angažmanu za vrijeme radionice. Jer kao što se ni bicikli ne može naučiti gledajući videe i čitajući knjige, tako se ne mogu naučiti ni ove vještine. Tako da ovisi o tvome angažmanu na radionici. Druga misao, hoće li moći u 2 dana savladati tako važnu vještinu? Ne, u 2 dana nitko nije usavršio niti jednu vještinu, ali da savladat ćeš sve što ti je potrebno da daljnju primjenu svega što naučiš postaneš komunikacijski ekspert. Nećeš biti najbolja, ali ćeš definitivno biti iznad prosjeka. Sljedeća misao, ma da, ali te tehnike koje ti pričaš nisu primjenjive u mojoj branši. Kao što rekao, ako je 93% klijenata koje sam educirao povećalo vlastitu prodaju, onda vjerujem da možeš i ti. Ako smatraš da si baš ti u ovih 7%, onda nemaš problema sa tehnikama, nego sa samopouzdanjem. A branše iz kojih moji klijenti dolaze su bankarstvo, naftna industrija, građevina, arhitektura, pravo, proizvodnja, umjetnost i mnogi drugi. I zadnja misao, tko si ti da uopće možeš govoriti o tome? Tko sam ja? Dakle, svoje sam vještine usavršio na sveučilištu Michigan kod profesora Sidela, te na obuci Chris Vossa, renomiranog FBI pregovarača. Kroz moje treninge je prošlo preko 500 polaznika iz kompanija poput L'Oreal, Hrvatski Telekom, Gyms4u, Eurovilla i mnogi drugi. Osim kompanija, savjetujem poduzetnike, vlasnike kompanija u vezi pregovaračkih izazova s kojima se susreću. Gost predavač sam na fakultetima poput Verna, građevinskog, ekonomskog i tako dalje. I 2023. godine sam osvojio prvo mjesto u natjecanju iz pregovaranja na svjetskoj razini. Nakon mojih treninga kompanije bi imale povećanje prodaje od 30 do 35%. I uzmi u obzir da su prihodi tih kompanija milijunski, pa možeš steći dojam o kojim iznosima pričamo. Pomagao sam poduzetnicima kod prodaje svojih tvrtki velikim korporacijama i tako dalje. Ako ti ovo sve nije dovoljno da me smatraš autoritetom u ovome području, onda ja nisam jednostavno trener za tebe. Također, ako misliš da sam se ja s ovime rodio, tu se isto varaš. I da je meni ovo prirodno. Ja sam isto bio tip koji je jako loše komunicirao. Baš, jako loše. I sjećam se, moj prvi prodajni razgovor je bio kao da sam trebao reći kupcu da mu je umrla voljena osoba. Evo, takav grč je bio u želucu. Moji prodajni mailovi su izgledali kao da sam se ispričavao što sam uopće poslao mail. A prezentacija usluge mi izgledala kao kada te profesor pita na usmenom ono što ne znaš, pa ti kreneš pričati o svemu osim što te pitao. I ovo ti govorim iz razloga jer ako sam iz toga došao do ovoga gdje sam sada i još učiti druge ljude, pa vjerujem da stvarno možeš i ti biti bolji u prodaji vlastite usluge ili proizvoda. Jer upravo je to jedan od razloga zašto mislim da ti mogu pomoći, jer znam što je potrebno i kako do toga doći da postaneš vrstan pregovarač. S obzirom da ima velik broj vas koji su samostalni poduzetnici i nemaju velik broj zaposlenih, sami su u tvrtci, odlučio sam ovaj trening napraviti za tebe. Ne gledaj ovo samo kao radionicu, nego i kao mjesto na kojemu ćeš upoznati druge poduzetnike koji se bave sličnom branšom ili branšom za koju su namijenjeni tvoji proizvodi ili usluge. Upoznat ćeš se sa njihovim načinom razmišljanja i moći vježbati na svojim potencijalnim klijentima. Što je to zbog čega ljudi požele kupiti od tebe i zbog čega ne. Ne gledaj samo kao na radionicu, nego kao i na neki networking event. Jer postoji mogućnost da već na samoj radionici ostvariš suradnju sa nekim od sudionika. Ovakve treninge kompanijama naplaćujem 1000 eura, a cijena ovog treninga je 500 eura. Ali do 26.9. je cijena 400 eura, a nakon toga cijena ide gore. Dakle,
Early bird tickets do 26.9. su 400 eura. Nadam se da sam odgovorio na sva tvoja pitanja i nedoumice i da se uskoro vidimo na radionici. Budući da je ovo limitirana ponuda, izrazito mi je važno okupiti polaznike koji će s jednakom motivacijom pristupiti ovoj radionici. Stoga, za prijavu pošalji mi odgovor na sljedeća 2 pitanja. Čime se baviš i zbog čega želiš doći na ovu radionicu. Odgovor možeš poslati na borna@pregovaranje.hr ili odgovorom na ovaj mail. Također, još informacija o radionici možeš pronaći unutar ovog maila. Nadam se da se vidimo na radionici i pozdrav!